Hrvatska se već godinama suočava s iseljavanjem mladih, među njima su i zdravstveni djelatnici kojih sve više nedostaje. No iz Rijeke evo stiže jedna potpuno drugačija priča. Mladi bračni par liječnika nakon 8 godina života i rada u inozemstvu vratio se u Rijeku gdje otvara ordinaciju. Riječanima se uskoro otvaraju vrata nove ordinacije obiteljske medicine. Ondje će im na usluzi biti mladi bračni par koji je londonsku adresu nedavno zamijenio riječkom. Ide izvrsno, upisalo nam se već nekih 400-500 ljudi. Čekamo u stvari sljedeći korak što je potpisivanje ugovora sa HZZO-om. Marija i Ivor 8 su godina proveli u Velikoj Britaniji, a onda odlučili da je vrijeme za povratak kući. S iskustvom i znanjem koje su stekli, žele biti korisni lokalnoj zajednici. Ja sam imao šansu i raditi neke edukativne stvari u vrhunskim simulacijskim laboratorijima. Imali smo šansu raditi i voditi smjene u trauma centrima prve kategorije, što je zbilja onako san svakog hitnjaka. Vratili smo se u principu potaknuti i pandemijom i da budemo što bliže našim članovima obitelji i prijateljima, ali isto tako da sa tim znanjem što smo tamo skupili i naučili da nešto promijenimo. A promjene su potrebne. Prema posljednjim procjenama u Rijeci nedostaje 7 ordinacija obiteljske medicine, a još nekoliko ih je u najavi zatvaranja zbog odlaska liječnika u mirovinu. Tako da stanje nije baš idealno. Dakle, mi smo imali veliku želju nešto pokrenuti, donijeti neku promjenu i zapravo sviđa nam se i obiteljska medicina. Obiteljski liječnik je prva linija obrane. Obiteljski liječnik je ujedno i preventivni, odnosno liječnik koji se treba baviti preventivnom medicinom. Nažalost, u zadnje 2 godine imam osjećaj da taj vid medicine uopće nije došao do izražaja radi situacije sa pandemijom i preopterećenja primarnog zdravstvenog sustava. Ordinacija će moći upisati nešto više od 2000 pacijenata, a radno mjesto tu će pronaći i jedna medicinska sestra.